Dobro večer, poštovani gledatelji. Jan je nažalost umro od koronavirusa. Nismo vam rekli iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo da su uz stare ljude i kronične bolesnike i iscrpljeni montažeri skloni umirati od ovoga. Tako da, eto, dalje ću morati sve sam. A sam posudio Jana iz mrtvačnice jer mi treba neko pomoć da fokusiram kameru sve malo izvan fokusa. Pa ću staviti Jana tu. Koja će tu sjeti umjesto... Džaba, svi ti deadliftovi kad ne mogu mrtvaca podić. Smiješak, smiješak. Idemo sad fokusirat. Fokus, fokus, fokus. To je dobro. Eto, Jane, bio si sjajan montažer, sjajan glumac, sjajan grafičar, sjajan prijatelj. Vidimo se u nekom drugoj prilici. Jes težak. E tako. E sad idemo na emisiju. Čekaj, pa ti nisi metar udaljen od mene. Sad si me zarazio. Eto da se pozdravimo kao da smo ovce skupa čuvali. Moram priznat da dosta nevoljko radim ovu epizodu. Za ove skoro 4 godine koliko ovo radimo. Osobno sam, kao i svi, imao 100 problema, bio loše volje, imao loših dana. Bliski prijatelji, članovi obitelji bili su bolesni, teško bolesni. Neki su i umrli. Ja sam uvijek ovo radio profesionalno, kao da je sve u najboljem redu, da nitko na meni to ne primijeti, uvijek više ili manje nesmiješan, ovisno u koji spektar manične depresije spadate. Ali sad pred ovom temom korone nekako mi se jednostavno ne da o tome pričati. Plus, otkazali su Večernjakovu ružu, baš sad kad smo je trebali dobiti. Znači, neki opasni ljudi su se potrudili da podmetnu virus u Wuhanu, u Kini, koji će doći do Europe, raširit se, tisuće će umrijeti, samo da mi ne dobijemo tu nagradu. Eto, što bolestan um nekog scenarista emisije neće sve smisliti. Treba mi neka distrakcija, treba mi neka glupost. Još jedna nova stranka, stranka s imenom i prezimenom na političkoj sceni, okuplja opcije od centra prema umjereno desno i umjereno lijevo. Od Dalije Orešković do gradonačelnika Knina Marka Jelića. Pokretači te nove političke stranke kažu da će se zalagati za nepopularne, ali potrebne reformske zahvate i borbu protiv korupcije kroz javni i privatni sektor, a spremni su da nakon toga nestanu s političke scene. Okupljaju ljude koji su se iskazali u svojim profesijama, koji imaju znanje, energiju i volje mijenjati Hrvatsku u interesu budućih generacija, istaknuo je jedan od inicijatora te stranke Ante Pranić, gradonačelnik Vrgorca. Stranku, kažu, ne formiraju da bi bila još jedna u nizu stranaka u registru, već da bi pokrenula promjene, ističu utemeljitelji nove političke opcije. Ali ovo nije glupost! Pa osnivanje nove stranke je skroz pametna stvar. Hrvatskoj nasušno treba još komaraca u području Osijeka, još apartmana u Makarskoj i još političkih stranaka u cijeloj državi. Pa iako ovdje ima ljudi koji su pokazali potencijal za dobre stvari, ne mogu ovog lika nikako provariti. Da bi se jedan projekt koji je trenutno u jednoj nultoj fazi, on tek treba krenuti, pokrenuo, u bilo kojem dijelu društva potrebni su ljudi koji to nešto znaju odraditi. A koji su to pokreti? Most, Hrast, Grozd? A koji su to ljudi? Božo Petrov, Vladislav Ilčić, Željka Markić? Sve su to pokreti i ličnosti koje su povezane s Ivicom Relkovićem? Evo ga sad ovdje. Moj problem s tim čovjekom je to
nešto što je on znao odraditi kad je prije 15 godina skupio 43.000 potpisa zbog kojih je cenzuriran HRT-u crtić Zlikavci iz kojeg je izbačen lik Patera Božića. Relković možda danas je stvarno dobar politički analitičar ili barem jedan od boljih, ali riječ je očito o duboko neliberalnom čovjeku koji se bavio cenzurom satire. Tako da, sretno stranci s imenom i prezimenom i Relkovićem. Daj pokojni Jane još neke gluposti da ne mislim na virus. U uredu predsjednika Republike više nema nijedne biste hrvatskih velikana. Predsjednik Zoran Milanović odlučio ukloniti biste kralja Tomislava, Ivana Mažuranića, Josipa, Jurija Štrosmajera, Antu Starčevića, Stjepana Radića, Alojzija Stepinca, kao i prvog hrvatskog predsjednika Franju Tuđmana, nakon što je onu Josipa Broza Tita uklonila bivša predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Da bisti više nema, potvrdio je i glasnogovornik ureda predsjednika Nikola Jelić, koji je kazao da je odluka o micanju bisti samo provedba obećanja predsjednika Milanovića, koji je još u kampanji govorio da bistama nije mjesto u uredu, nego u muzejima. U najboljoj tradiciji svoje prethodnice i Milanović se obračunao s povijesnim figurama upitnog kredibiliteta. Kralj Tomislav, povijesno mu ta titula pomalo upitna, znači lažno predstavljanje. Ivan Mažuranić, bolji pjesnik nego ban, jer kao ban kad mu nije išlo je dao ostavku, a kao pjesnik nije odustao i napisao je Smrt Smailage Čengića da upilava djecu u srednjoj školi. Josip Juraj Štrosmajer, mason Jugoslavenčina. Ante Starčević, otac domovine koji nosi bradurinu, mater mu je Srpkinja, a on sam je mrzitelj katoličke crkve. Stjepan Radić, socijalist i antisemit. Alojzije Stepinac, solunski dobrovoljac i prisezatelj srpskom kralju. Franjo Tuđman, predsjednik FK Partizana i član udruženog zločinačkog poduhvata. I da, znam što ćete reći, ovo nisu pouzdani povijesni podaci kao oni iz Daily Maila koji kažu da je Tito ubio milion ljudi, ali Milanoviću i meni je sasvim dosta za defenestraciju bisti. Da čujemo prigovore. Milanović nakon ignoriranja državnog protokola kod inauguracije u stilu ozbiljnog komunističkog vlastodržca bez najave i galame prekida veze s prošlošću, izbacujući biste hrvatskih velikana iz ureda predsjednika. Slušaj Miroslave, znam da si ti neko vrijeme proveo u inozemstvu, pa možda ne znaš, ali bez najave se ovdje od početka Hrvatske prekida veze s prošlošću. I ne mislim tu na Titovo izlijetanje s Pantočaka u režiji Grabar-Kitarović ili isto tako gubljenje trga maršala u centru grada u režiji Bandića, nego baš na same početke Republike Hrvatske tamo 1991. A ti znaš sve o toj godini jer ti znaš Where Were You in 91. E pa tad nadalje kreće bez najave hrvatski prekid sa svojim jugoslavenskom prošlošću. Prvo kroz to da svi Hrvati, junaci Drugog svjetskog rata izgube nazive ulica, trgova, škola i ustanova. Nakon toga miniraju se spomenici velikanima poput Stjepana Filipovića, čija slika prkosa nacistima stoji na ulazu Ujedinjene narode. Ali mi smo spomenik koji je ovjekovječio taj prkos digli u pepeo i dim. No samoukim likovnim kritičarima i hrvatskim domoljubima s dinamitom, to nije bilo dosta, pa su se namirili na remek djela moderne umjetnosti, na primjer Bakićev spomenik pobjedi naroda Slavonije, nekoć najveći apstraktni spomenik na svijetu. Kabum! I dok se tim i sličnim Bakićevim, Džamonjinim i Bogdanićevim spomenicima dive Amerikanci na fotografijama izvješenim u Muzeju suvremene umjetnosti u New Yorku, Hrvati su na ruševinama neshvatljive im apstrakcije podigli remek dijela domoljubne plastike, posvećene samo jednom i neprežaljenom najmlađem Titovom generalu. Pa smo tako dobili ovu ljepotu. I ovu. Naravno i ovu. Ne zaboravimo ovu. Pa ovu. Onda ovu. Ovu. E i ovu, da kako ovu, obavezno ovu, molim vas ovu, ajde i ovu, sigurno ovu i nikud bez ove. Mislite da će u momi u New Yorku nešto od ove domoljubne intervencije u okoliš biti izloženo?
Pa možda i hoće, ali ne da nam se dive, nego da nam se smiju. Tako da se vratimo na početak priče. Miroslave, ne p***i. Ovo je sve u skladu s hrvatskim vrijednostima brisanja prošlosti. Svi vi koji napadate Milanovića zvučite pomalo licemjerno. Ali, oprosti, prekinio sam te. Htio si još nešto reći. Istovremeno ih Snovčanica suptilno izbacuje i Plenković, uvodeći potiho euro. Za biste je kasno, ali za kunu nije. Predsjednik vlade još uvijek stigne za mišljenje pitati narod. Joj, Miroslave, pa bez brige. Pa dobit ćeš ti svojih 15 kuna za sat vremena parkinga kod bolnice Merkur. Čak štoviše, kad bude euro uveden, bit će ljudima praktičnije i lakše plaćati tvojih 15 kuna. Jer 15 kuna zvuči puno, a 2 eura nije strašno. To je ono, kovanica, sam je ubatiš u parkirni automat. Osim toga, svi ste ga napali oko cijene, a parking je zapravo iza 18 sati puno jeftiniji. Taman kad prođu svi mogući termini pretraga i posjeta bolesnicima. Tržište. S ljudskom nesrećom, ali tržište u svakom slučaju, i to ljudi kod nas ne razumiju. Neshvaćen si kao biznismen, skoro kao i Bernardić kao seksist. Predsjednik SDP-a Davor Bernardić nije briljirao izjavom u intervju u HINA-i u kojem je rekao da među 10 SDP-ovih izbornih koordinatora nema žena jer koordinatorstvo nije eksperimentiranje i taj posao moraju obaviti dokazani operativci na terenu. Bernardić je danas pokušao opravdati svoje izjave i ustvrdio da mu neki žele imputirati diskriminaciju. Ipak priznaje da je možda bilo malo nespretno. Bernardićeva izjava izazvala je niz reakcija. Demokrati Miranda Mrsića traže ispriku, a iz platforme Možemo poručuju da je uvrijedio sve kolegice i sve žene. Izjave i danas na tu temu izvlače iz konteksta i pogrešno interpretiraju. Možda su nespretne, ali svakako nikakva namjera nije bila nikoga diskriminirati. Jer žene će i dalje imati moju apsolutnu podršku i, kao što sam rekao, veći broj žena u politici za mene znači bolju, odgovorniju, pošteniju politiku. A to znači bolju, pošteniju i odgovorniju Hrvatsku. Super mi je na početku kad kolegica Moralić kaže da Bero nije briljirao sa svojom izjavom. Kao da je Bero ikad briljirao s jednom izjavom. Ovo je redovno stanje za njega. A i sjajno mi je kako je za Beru ovo nekako iščupano iz konteksta i krivo mu imputirano. Ali da to i je tako, a nije, sam je ravnopravnost spolova proglasio nepoželjnim eksperimentom. Žene koordinatore neželjenim eksperimentom. I učito žene kao takve neželjenim eksperimentom. Ako to nije tako, jel su neke kolegice iz stranke postale koordinatorice na terenu? Ha? Nisu. I ako je vjerovati ispraznim riječima Bere, ako više žena znači pošteniju politiku i pošteniju Hrvatsku, onda nastavak priprema za kampanju bez ženskih koordinatora znači SDP-ov nastavak iste nepoštene politike i nepoštene Hrvatske. Ali nije ovo Beri prvi put. Čovjek baš voli uoči dana žena posrat se po ženama. Mnogi su se danas prisjetili i Bernardićevog poteza 2017. uoči dana žena, kada je unatoč tome što su dvije žene bile na listi ispred njega, za zamjenu Zoranu Milanoviću u sabor poslao muškarca. Znači, Bero, ti baš imaš nekakav duboki problem sa ženama, ha? Ono za zaleć na kauč ordinaciju i popričat sa psihologom o tome, ha? I kad se već tamo, onda popričati o nekim slijepim točkama u javnim nastupima. Da se izborimo za žene na upravljačkim pozicijama, pogotovo u upravama tvrtki. To moramo zakonski regulirati i osigurati zaštitne kvote za žene. Europski prosjek je negdje oko 30% žena aktivno sudjeluje u upravama tvrtki koje se izlistavaju, na primjer, na europskoj burzi, dok je u Hrvatskoj taj postotak duplo niži. Tvrtke, burze, izlistavanje, postoci u Hrvatskoj duplo niži, postotak žena na upravljačkim pozicijama. Mrtav hladan Bero proziva tvrtke za nedostatak žena na upravljačkim pozicijama, iako ni jednu, ali ni jednu nije uzeo na upravljačkim pozicijama u SDP-u, na primjer kao koordinatora za izbore. Duplo manje u odnosu na Europu je i dalje nešto, dok je tvoja nula i dalje samo nula, ni duplo veća, ni duplo manja, nego jednaka nuli, što si i sam jednak nuli. Ne znam što bi uopće rekao za ovakve mizogine licemjere. Mislim da ljudi koji to rade su idioti.
Ne mogu smisliti pompoznog pizdeka, ja, ali ovo je dobro rekao. Ali ima idiota još, opasnih, okrutnih i nekažnjenih idiota, koji su se baš od dan žena odlučili samo promovirati. Zagrebačka burza i Hrvatska udruga poslodavaca organizirale su događaj za zvoni za ravnopravnost spolova. Dio je to globalne inicijative Ring the Bell for Gender Equality, u sklopu koje burze diljem svijeta simboličkim zvukom zvona označavaju početak trgovanja povodom Međunarodnog dana žena. A, Hrvatska udruga poslodavaca, za zvoni za ravnopravnost spolova. O, zazvonilo je u hupu par dana kasnije. Zazvonilo je da su se zatresli sami temelji te institucije koja je godinama skrivala i zataškavala seksualno zlostavljanje svojih zaposlenica od strane Bernarda Jakelića. 11 žena, od tajnica do menadžerica u HUP-u, navode tijekom 10 godina su trpjele, a zatim su se obratile pravobraniteljici. Dakle, radilo se i o uznemiravanju temeljem spola, dakle, način ophođenja, verbalnog vrijeđanja, pisanog vrijeđanja koje se događa prema njima, prema ženama, upravo zato što su žene. A seksualno uznemiravanje uključuje određenu retoriku, dodirivanje, fizičke kontakte koje imaju spolnu prirodu. Pravobraniteljica se odmah obratila HUP-u, koji je u svega 10 dana na svoj način ekspresno razriješio slučaj. Taj proces smo odradili prema zakonu o internim pravilima HUP-a u vrlo kratkom roku i za nas je proces završen. I detalje nam, nažalost, zbog ove sve situacije, jer razumijete da su stvari često delikatne, ne mogu niti smijem davati, ali je proces odrađen po zakonu, mi smo riješili taj slučaj, a gospodin Jakelić, s njim smo raskinuli radni odnos. Ma da, sve je okej. Okay. Čovjek 10 godina zlostavlja sve žensko što hoda po toj instituciji, a vi ste sad raskinuli ugovor s njim. I to sporazumno. Jer ne daj Bože zlostavljači žena nabit nogom u dupe i dati im otkaz. Čak što više, Smećar je u svojim šturim komuniciranjima s medijima inzistirao da on nije dobio otkaz, nego da su sporazumno prekinuli ugovor o suradnji. Sporazumno. Ali ne može se 10 godina sve to raditi, a da te ti isti ljudi koji su sada sporazumno raskinuli ugovor s tobom ne pokrivaju. Nije tu sporazum zbog Jakelića, nego zbog svih onih koji su pazili na njega. Ne štite oni samo Jakelića, oni štite svoje dugogodišnje zataškavanje svega i suučesništvo u zločinu zlostavljanja. Ali ni to nije najgore od svega. Izgledaju kao Nadan Vidošević kad je objašnjavao da muž zadnji sazna. Da su oni reagirali, žene ne bi išle dalje. Pravobraniteljici od prošlog ljeta, svi su se bavili da to zataškaju. Tu je problem. Gordana Deranja i Davor Majetić, da imaju čast i morala, podnijeli bi ostavku i dali bi otkaz. Evo, Emil Tedeski jednom pričao o Hrvatskoj fali liderstva. Ja ga sad pozivam da kao lider pokaže šta je liderstvo i sazove izvanrednu skupštinu HUP-a. Jer to je jedini način. HUP treba. HUP u socijalnom dijalogu je. Moć američkog i njemačkog gospodarstva počiva na kvalitetnom socijalnom dijalogu. Nama HUP treba, nama socijalni dijalog treba. Ali ovakve stvari, ako se proba komunicirati da niko nije znao, ja sam osobno prije 3,5 godine na izvršnom odboru ukazao na taj problem, tražio sam da se istraži, oni su to zataškali. Ja imam noćne more od toga. Žena se ubila nakon 3 mjeseca. Žena iz HUP-a se bacila pod vlak. Svi se mi trebamo pitati da li smo to napravili. Bilo je riječ o zaposlenici HUP-a? Da. Nadam se da Jakelićev jastuk od otpremnine iz sporazumnog raskida dovoljno debeo da svi mogu mirno spavati na njemu nakon ovoga što smo čuli. Da. To je Hrvatska danas, dok je u SAD-u zbog iste stvari Harvey Weinstein dobio 23 godine zatvora. A koliko je Jakelića još u Hrvatskoj? Na višim i nižim funkcijama, u državi, u privatnim tvrtkama. Svemogućih raspojasanih kabadahija koji žene tretiraju kao stvari i predmete. Nemojte to trpjeti. Prijavljujte nadređenima, prijavljujte institucijama, prijavljujte medijima. I znam, možda ćete same sebi zapečatiti karijere i poslove, ali vjerujte mi, spasit ćete neke iduće žene koje neće imati vašu snagu da to naprave što vi možete. Ljudi poput Jakelića, Škare i Weinsteina, to su nepopravljivi monstrumi opijeni moći i utjecajem. Toliko temeljito otupjeli na tuđe osjećaje, da kad jednom krenu tim putem iživljavanja nad slabijima,
ne mogu stati. I stalno im treba još i više i još i... I uvijek imaju okruženje drugih muških moćnika začuđenih nad svime time. Seksualnom predatoru nekima nije lako povezati s njegovim likom. Postoje mjere koje će morat prihvatiti kolega Jakelić, kao i za sve druge, tako i za njega. U onih nekoliko naših sastanaka koje smo imali, nisam primijetio ništa takvog što bi mu mogao staviti na teret ili na leđa. Vidite kako Horvat ulagano bježi smiješak na licu, jer ovo je valjda sve smiješno. Kaže, nije vidio seksualno predatorske crte dok se družio s Jakelićem. Kao da seksualno-predatorske crte ličnosti seksualni predatori pokazuju prema drugim muškarcima. Osim kad zajedno love ženski plijen sa smiješkom na licu. Da, to je Hrvatska danas. Sporazumni otkazi za zlostavljače, kolegijalni smiješak kolega na sve. Premijer neobavješteno apelima zlostavljane žene jednog župana i vođa oporbe kojima su žene eksperiment. Stvari će sigurno krenuti na bolje, bar u HDZ-u, jer evo pojavila se alternativa. Nekoliko muškaraca. To zvuči revolucionarno za žene. I što nudite alternativci bez programa? Želimo jak HDZ za jaku Hrvatsku. Želimo HDZ koji ima kao temelje suverenost, državotvornost, demokršćanstvo, domoljublje, onako kako je zamislio i Franjo Tuđman, za kojega sam imao čast raditi u uredu predsjednika. Masa floskula i onda ovo s Franjom Tuđmanom na kraju, za kojeg je radio, i smješkić taj koji samo dodatno nagrđuje to Goebbelsovsko lice. A šta si ti radi ako Tuđman, a Junferu, a? Jesi kuva kavu, a? S Mlikom u velikoj čikari? Koga boli kurac? Nitko te nikad nije vidio ni na jednoj snimci ni slici, pa što se nas tiče, bio si mali od kužine. Evo, ja sam se 1990. u Županji upoznao s Franjom Tuđmanom i rekao je Franjo da brat Krešimir i ja imamo lijepa hrvatska imena. Jel možemo nas dvojica sad biti predsjednik i potpredsjednik HDZ-a? Koji su to kriteriji? Priznam ti veću zaslugu što si Bujanca nazvao prosvjetiteljem i enciklopedistom. Po tome ćete povijest pamtiti. Ali, ajmo o tome čime se bavi Ivan Penava, kandidat za zamjenika predsjednika HDZ-a u unutarstranačkim izborima u HDZ-u. Bude li po novom popisu predstavnika srpske manjine više od trećine, ponovno će se aktualizirati pitanje dvojezičnosti, ali Penava si već sada daje alibi. Poručujem na vrijeme da popis mora biti učinjen objektivno, bez mogućnosti manipuliranja od strane bilo koga, i bez mogućnosti manipuliranja s konačnim ishodom, jer ga u suprotnom jednostavno nećemo smatrati relevantnim. Jesi uspija pročitati s papira, a Junferu? Evo, morate voljeti ovog Penavu. Kad netko spomene di su pare od obnove vodotornja, odmah se Penava trigerira i samo Srbi. Kad ja kažem vodotoranj, Penava kaže Srbi, vodotoranj. Srbi. Vodotoranj. Srbi. Sad ga muči popis stanovništva na kojem bi mogla biti trećina Srba, pa bi morao poštivati zakon o nacionalnim manjinama koji ne poštuje još od prošlog popisa prije 10 godina. On će reći da se lažira broj Srba. I ja se slažem da se lažira. Ali zato što zbog atmosfere koju on stvara u gradu, neki Srbi se ni neće izjasniti kao Srbi. E sad tu bi trebali nastupiti mi Hrvati, koji smo dovoljno trolerski raspoloženi, i na popisu stanovništva jednostavno se izjasniti kao Srbi. Možda tražim previše, ali taj čovjek parazitira na vašoj tuzi i nesreći i gura se na nacionalnu političku scenu, iako nije uopće uspješan gradonačelnik toga grada. Ja sam kao gradonačelnik grada Vukovara vladu dočekao sa argumentima koja sam tada imao, koji nažalost se danas nisu promijenili, a ticali su se zapravo one osnovne supstance, a to je život. Kako je vaš reporter i priupitao na terenu, ticale su se broja radnih mjesta u gradu Vukovaru koje su u odnosu na 91. od 30, gotovo 30 tisuća svedena na 9,5 tisuća. Ticalo se BDP-a grada Vukovara koji je nekad bio 15% iznad prosjeka Republike Hrvatske, a danas je
gotovo 300% niži od prosjeka Republike Hrvatske i ticao se broja stanovnika. Znamo svi da je Vukovar nekad imao gotovo 45.000 stanovnika. Danas procjenjujemo da nas je oko 20.000 stanovnika. Znači, to su bili nekakvi vrlo mjerljivi pokazatelji koji su pokazatelji koje svaka država i svako društvo koristi kao nekakvu markaciju koja obilježava snagu nekog gospodarstva, odnosno prosperitet određene regije, države, grada, općine. Da, te statistike su vrijedile dok smo bili u Jugoslaviji, dok su Hrvati i Srbi zajedno držali Vukovar drugim najbogatijim gradom u cijeloj državi. Ali to je iza nas. I ne može ipak vlada i sve vlade do sada biti odgovorne baš za sve. A naročito se ne može reći da se baš ništa nije napravilo za Vukovar. Možda ne dovoljno i ne sve što se moglo, ali napravljeno je puno. I puno novca je upumpano u Vukovar. I ne možeš doći i reći kako je Vukovar od Hrvatske dobio samo memorijalno groblje i ćirilične ploče. To je glupo ili bolje rečeno pokvareno. Ako Vukovar ne napreduje i dalje propada. A da nije možda nešto do gradonačelnika grada koji se bavi obračunom s nacionalnim manjinama i njihovim ćiriličnim pločama? Kakva to greenfield investicija može doći u grad s nacionalnim tenzijama, gdje djeca još idu u školu razdvojena po nacionalnom ključu i gdje pokušaj Norveške da otvori zajedničku školu za hrvatsku i srpsku djecu neslavno propadne? Nešto od svega toga lošega je i do budale na čelu grada, ha? Evo malo njegovih promišljanja. Ono što sam rekao kroz jednu sintagmu, kad bi morao birati između asfaltiranih cesta na kojima nema nikoga i prašnjavog druma na kojem se igraju djeca, uvijek bi odabrao ovo drugo. Kakav je to patetični kretenizam? Poljski put, pun djece, a ne prazna asfaltirana cesta. Što ti sanjaš Slavoniju od prije 100 godina, svi smo bili nepismeni seljaci, nema industrije. Mislim, nema je ni ovako, zahvaljujući nečijoj stranci. Ali djeca ne trče po poljskim putevima Slavonije, nego na igralištima Dublina i Minhena. Ali nek si ti ulupo lovu na Facebooku da meni iskače oglas kako si ti za hrvatski HDZ, HHDZ. Šta je to? E, ubili ste nas ljudi u pojam sa svojim izborima, koji su, nadam se, održani danas, na martovske ide, i da ste se propisno poubijali i kada sve ni virus neće, o kojem ćemo sad konačno je... Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Počinje dnevnik N1 televizije u potpunosti posvećen pandemiji koronavirusa. Ostanite uz nas i saznajte najnovije informacije. O da! E pa, od zadnji put kad sam sjedio na ovom stolcu i pokušavao smirivati stvari, shvatili smo da postoje trenutno dvije skupine ljudi. Oni koji previše paničare i oni koji nedovoljno paničare. Onim prvima ćemo pričati, no ja bi ovim drugima. I već sam ih zadnji put identificirao kao ljude koji ne peru ruke poslije WC-a, ali to su i oni što se upuštaju u rizične spolne odnose bez kondoma, jer eto to njima smeta. E onda taj isti mentalni profil ljudi sada kaže da neće oni otkazivati putovanje i da ih nije strah, da ne idu oni u nikakvu izolaciju, da neće smanjiti društvene kontakte, jer virus ne može njima ništa. Što je dosta slično onoj antivakserskoj pizda. Kao svi ste vi cijepljeni, pa neće meni ništa biti od moje necijepljenosti, iako tako baš možete dokusuriti nekoga tko nije smio biti cijepljen zbog neke svoje teške bolesti. E pa tako i ovo, samo obratno. Mlad sam i dobar mi imunitet, na neki način sam cijepljen, ali mogu raspršiti virus da stigne do svih s kroničnim bolestima iz puno godina i ubite ljude. A prije svega Jožu Manulića, kako vas nije sram, bio je dvomjesečna beba kad je harala španjolska gripa. To je preživio. I još to šta drugo, dok što šta drugo njegovo, mnogi drugi nisu preživjeli. Ali sad sa 100 godina, na samom kraju života da ga odnese koronavirus samo zbog vaše neozbiljnosti. Sram vas bilo. No, ajmo po redu.
Iako pristižu umirujući tonovi o koronavirusu u Hrvatskoj, neki građani i dalje više vjeruju onome što vide nego što čuju. Čemu ljudi najviše vjeruju? Internetu. Dakle, i društvenim grupama, to je zanimljivo. Dakle, neformalnim stranicama Ministarstva zdravstva, neformalnim stranicama, ne znam, nekih medicinskih portala, daleko više vjeruju onome što će biti objavljeno na Facebooku, Instagramu i grupi kojoj oni pripadaju. Da, strašno je to spoznaja da iako su nam provjerene informacije na dohvat ruke, na televiziji, radiju, internetu i mobitelu, nekako su nam draže one cirkulirajuće poruke o savjetima, kako i što s koronom, malo češnjaka, malo vode, potpisane od strane nekog doktora iz Italije, koje forwardamo na WhatsAppu, širimo priče o tome kako se krije broj oboljelih, da je virus dizajniran, rado širimo priče o karanteni u Zagrebu od ponedjeljka. Eto, baš od ponedjeljka, ne danas, ne sad, nego baš od ponedjeljka, dok se virus malo zalaufa. I to zbog nekog službenog papira na kojem se nalaže otvaranje karantene kao prostora gdje će biti karantena, ne nad cijelim gradom. Ali džabe, ludilo je započelo. Snimka koja se proširila internetom mnoge u prvi mah bacila u brigu. Zagreb će biti u karanteni za 48 sati, će to tek objaviti, tako da obavite se sve kaj možete, pokupujte sve i što vam treba. Radi se o lažnoj vijesti koja je brzo demantirana, no stigla je do građana, pa je danas u trgovinama opet bila gužva. Pa ima svakih informacija, svašta se može pročitati na internetu, ali sada sam nešto previše uspaničira, nisam. Zatvaraju Zagreb i to, živi bili pa vidjeli, ali ne, pomalo vidjet će se šta će biti. Slučaj lažne snimke, ali sve slične, istražit će policija. Dok vi to istražite, ljudi, panično prazne trgovine i opet brašno, samo brašno. Nadam se da si je Bujanec pripremio brašna i prijateljica noći za samoizolaciju, a vi svi ostali, kako rekoh, udarate po brašnu, oštrom i glatkom, ulju, šećeru, a police i dalje pune kondoma. To je vaš plan za karantenu i samoizolaciju. Mijesi tijesto, pravit pitu. Ili nas čeka baby boom, korona beba. Što je jako neodgovorno, ljudi. Sad pravi djecu. Jer za 9 mjeseci svijet će biti u recesiji. A vi bez posla. Tko će hraniti još jedna gladna usta? I to u zemlji gdje će vam Bero biti premijer. Jer zbog virusa će propast gospodarstvo, onda će HDZ izgubiti izbore parlamentarne i na vlasti će biti Bero. A nijedno dijete nije zaslužilo rodit se u svijetu gdje je Bero premijer. Koristite kontracepciju, ljudi. I zaštitite nerođenu djecu od neželjenog Bere. I što kaže Berin, prethodnik na situaciju s virusom u Italiji? Pa ovo je situacija koja je van okvira, nismo se još susreli sa ovim i to dugi niz godina. Dakle, ovo što se u Italiji događa, tu možemo reći da je najdinamičnije od svih država Europske unije. Dinamično je veoma zanimljiv i hladan izbor riječi za opis situacije i brzine s kojom ljudi tamo dobivaju bolesti i umiru. Predsjedavajuće zemlje Europske unije je baš hlada neki lik. I to naše predsjedavanje. Brexit, izbjeglička kriza, nemogućnost dogovora o proračunu Europske unije i pandemija novog virusa. Sve smo to odradili u ovom mandatu. Ako Europska unija ovo preživi, neće nam dati da predsjedavamo idućih 100 godina. Ima neka dobra vijest. Jedan od koncerata za koji je izgledno da će biti odgođen je i onaj Miroslava Škore u Lisinskom. Ako treba odgoditi taj koncert, a mi ćemo ga odgoditi u interesu zdravlja prije svega. Mentalnog zdravlja prije svega, ali nije samo ustaše ovo pogodilo, nego i četnike. Eto, i njih je ono omogućilo u okupljanju. Očekujem da virus bude primljen u Savez antifašističkih boraca pod hitno zbog hrabrog razbijanja ustaških i četničkih formacija. Mislim, ipak je đubre došlo iz komunističke Kine, zar ne? Pa dobro, je li ima još kakvih korona vijesti koje spadaju u dobre vijesti? Jedini zastupnik koji otvoreno apelira i na pauzu u Saboru, bivši SDP-ovac i liječnik Mirando Mrsić. Da prekid zasjedanja ne bi ništa bio loša odluka koja bi dovela do nekih problema u parlamentarnom radu. U parlamentarnom radu? Kojem radu?
Pa Sabor već godinama izgleda kao žarište koronavirusa. Jer ili su svi u samoizolaciji i rade od doma, ili su pocrkali od virusa pa je sabornica vječito pusta. Nema trećeg. Što vi kažete, predsjedniče Sabora? Vi ste onako fokusirani samo na unutar stranačke izbore. Svi će se naći zajedno, pjevat će pjesmu od Frane Lasića Zagrljeni, zagrljeni i ući u novi dan. Bio je to pokušaj šale Gordana Jandrokovića na pitanje hoće li kandidati zajedno čekati rezultate. Kao prvo, Njonjo, ne znam tko bi se uopće želio grlit s tobom, a kao drugo, kako grljenje? Socijalna distanca, metar minimalno, nikakvo dodirivanje, koronavirus, preporuke Svjetske zdravstvene organizacije Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Jako neodgovorno. A nije on jedini. Ženu koju je vodila Njemačku kroz mnoge krize čeka još jedna. I danas kao inače Angela Merkel ne govori u rukavicama. Jebe mu sunce, Angela, kako govorenje bez rukavica? Obavezno rukavice. Ovako se virus širi. Sad nećemo ni pustiti tu izjavu, jer onako je grozno pesimistična. A mi smo Croatia, full of life, ne zaboravite. A virusi su nešto između živog i neživog. Te ovise o životu kao takvom da bi prosperirali. A mi smo baš za slogan uzeli obavijest virusu da smo puni života. Ali nastranu sva moguća zajebancija, koja je stvarno puni internet i pokazalo se da ipak imamo duha, a stvari se sad čine da su relativno pod kontrolom. Neću hvaliti ove odozgo, jer ima grešaka, krivih koraka, prije svega onih na granici i aerodromima. Naravno, tu je ljudski faktor običnih neodgovornih ljudi koji izađu iz karantene i odu mrtvi hladni u kliniku za dječje bolesti u Klaićevoj. Mislim da ljudi koji to rade su idioti. Čitaš mi misli, pompozni pizdeku. I još jednu stvar sam ti reći. Za jedan uništeni, opljačkani i previše nesposobnih stranačkih ljudi negativno selekcionirani sustav, kao da se držimo dosta dobro. Biće da ljudi koji rade u medicini i sustavu javno zdravstvene zaštite znaju svoj posao i nose u sebi ono neko nasljeđe grada Dubrovnika i njegove karantene, kao i očito sjajnih temelja koje je udario dr. Andrija Štampar. Javno zdravstvo i socijalna medicina. A gdje su nam sada evanđelisti slobodnog tržišta i apostoli privatizacije zdravstva? A? Kao da su utihnuli. Ili kao da ih čujem da viču spasi nas javno zdravstveni sustave. Da, srećom po njih, sustav nije kao Rorschach pa neće prošaptat ne. Nego će pomoći svima. I sjeća se prije 2 mjeseca sam završio usred noći na hitnoj s djetetom. I ono, 2 u noći je, prebro, bužva je, puna je čekaonica. Ali dođe se na red. Doktori i sestre rade profesionalno i ljubazno noćnu smjenu. I onda si pomislim, pa da. Pa koji bi privatnik radio u 2 u noći, imao punu čekaonicu djece i roditelja najrazličitije dubine džepa? Možda bi privatnik došao za nekog dovoljno bogatog koji bi tu noćnu intervenciju masno platio. Ali ovako, za cijenu poreza koju plaćamo, da svatko tko dođe usred noći će biti pregledan. Tako da, hvala zdravstvenim djelatnicima, zbog njih svi možemo mirnije spavati, no zbog nekih ljudi na slobodi baš i ne. Odazvao se na drugi poziv suda. Na prvi je Tomo Horvatinčić poslao odvjetnika s dokumentacijom jer je, kaže, bio na operaciji želuca u Njemačkoj. To je bio rak želuca. Prva je operacija bila u Zagrebu, druga operacija u Heidelbergu i treća je sad ponovo izvađena gdje je rađen rez po istom mjestu i od mojih crijeva je napravljen jedan nepovratni ventil. Dobro ti, tvoj nepovratni ventil. A može malo manje gnjusnih detalja. Ali može naš Tomo Grobar biti još gnjusniji kad ne priča o svojim iznutricama.
Talijanski bračni par poginuo je 2011. u pomorskoj nesreći zbog koje se Horvatinčić usudilo tri puta. Posljednji treći puta obrana sa sinkopom nije upalila. Godinama je trajala i javna rasprava s obitelji poginulih. Čudi me kako gospodin sin od poginulih izjavljuje da sam ja lažno bolestan. To nije korektno, s tim više što je njemu i njegovoj sestri uplaćeno 400.000 eura. Od osiguravajuće kuće ili ste to vi osobno? Od osiguravajuće i nakon toga je potpisano ovaj sporazum da ništa više neće tražiti i ja sam još uplatio 200. Ne sa naslova krivnje. Da, to baš nije tako, tvrdi pravni predstavnik obitelji. Preko mene uplatio nije ništa, a onda i Onomad je uplatilo osiguravajuće društvo. Koliko je uplatilo, to vam ne mogu reći, ali nije uplatio Horvatinčić. Ej, tako gledam ja već skoro 4 godine Dnevnik na N1 televiziji. Svaki put kad Tomo Grobar izađe van sa suda i kaže da je uplatio pare toj familiji, onda zatim odvjetnik familije ili sin to odmah demantiraju. Da sad imam vremena cijeli dan kopat, mislim da bih našao 8 klipova iz vijesti zadnje 4 godine gdje svaki put kaže evo baš je uplatio. A u svijetu onih sa krvavim rukama što zbog bolesti pokušavaju izbjeći zatvor, važno je zvati se Tomislav. Vrhovni sud potvrdio je odluku o uvjetnom otpustu iz zatvora ratnog pomoćnika ministra unutarnjih poslova Tomislava Merčepa, koji je zbog zločina nad srpskim civilima u slučaju Pakračka Poljana pravomoćno osuđen na 7 godina zatvora. Datum Merčepova uvjetnog izlaska odredit će sudac istrage u roku od 3 dana od zaprimanja rješenja Vrhovnog suda, a Merčep iz zatvora mora biti otpušten najkasnije 3 dana od donošenja naloga suca izvršenja, izvijestio Vrhovni sud. Merčep će se nakon izlaska iz zatvora morati redovito javljati nadležnoj policijskoj postaji. Prvo javljanje mora biti u roku 2 dana od dana otpuštanja na uvjetni otpust, a dalje 1 mjesečno do isteka uvjetnog otpusta. Vrhovni sud objašnjava kako su se ispunile zakonske pretpostavke za primjenu uvjetnog otpusta jer se Merčepu pogoršalo zdravstveno stanje od kolovoza 2019. kada mu je takav zahtjev odbijen. Čovjek je onako više bio u toplicama nego u zatvoru, pa ne znam sad je li ga to Vrhovni sud pustio iz zatvora ili iz toplica. I da, možda je ovo mjera civilizacijskog milosrđa koje Tomislav Merčep zaslužuje, baš zato što ga on za 43 civila nije nikad pokazao, jer to je ono što bi nas trebalo razlikovati od njega. Ali za 2/3 kazne odslužene, i to od onih već smiješnih 7 godina, za sve te oduzete nevine živote, za onaj Rafal u Raku umiruće Aleksandre Zec, to je travestija. Neki dan je hrvatski sud ženi poginulog hrvatskog branitelja, koju su hrvatski vojnici grupno silovali i mučili 66 dana, dosudio 50.000 kuna odštete iz državnog proračuna. Neki od počinitelja odslužili su neke smiješne kazne i nisu ti koji plaćaju odštetu, nego svi mi. 1992. u Konjicu su pripadnici armije BiH i HVO-a počinili užasne zločine nad Srbima. Jedan od najgorih je likvidacija obitelji Golubović, koji su usred noći izvukli iz stana i odveli u šumu i streljali. Majka, otac i mlađi sin ostali su na mjestu mrtvi. No 7-godišnji Petar nekim čudom je preživio. Pa kad su ubojice otišle, utrčao je prema svjetlu i na cesti naletio na policijski punk gdje je ispričao što je preživio. Policajci su prijavu prestravljenog djeteta prenijeli ubojicama koje su se vratile po Petra, odvezli ga malo dalje i dovršile posao. Tih dana 88 ljudi je ubijeno, a za 3 je osuđen Zdenko Grbavac. Hrvat koji je taman pred osuđujuću presudu pobjegao u Hrvatsku, pravdajući se da bi ga žena ostavila i brak mu se raspao da nije otišao u Hrvatsku. I sad se ljudi boje izbjeglica s istoka da nam ne unište naš način života. Zbilje, a što to oni mogu donijeti gore od onoga što sam već naveo ovih par rečenica? Ljudi se boje koronavirusa, a ja se nekako više bojim ovih ljudskih virusa na slobodi. Jer nema tog imuniteta, nema tih mjera predostrožnosti i nema te samoizolacije i karantene koja te može spasti od tih ljudskih virusa. A koliko je takvih na ovim prostorima koji redovno peru svoje krvave ruke? Laku noć.
Ljudi, lajkajte nas, komentirajte nas, subscribeajte se i obavezno stisnite ono zvonce, jer opet zvone stara zvona, a ja ne znam di si prva ljubavi, možda ispod neba plava, s nekim spavaš ti.